Kemijski peeling je tehnika kojom se postiže eksfolijacija ili uklanjanje površinskih slojeva kože, površinskih stanica. Sa tim tretmanima možemo tretirati hiperpigmentacije, znači smičkaste fleke na licu, možemo tretirati sitne ožiljke i plitke bore, možemo tretirati akne, rozaceu, proširene pore, seborejčki dermatitis, to jest promjene koje nastaju zbog masne kože. Kemijski peeling može biti površinski, srednje duboki i duboki. Kod nas se za sada radi površinski i srednje duboki peeling, s time što kod površinskih peelinga gotovo i da nema oporavka nakon peelinga, zato ih zovu i lunch time ili lunch break peelinzi, dok srednje duboke peelinzi imaju oporavak cirka 7 dana, ali je zato i učinak puno bolji. Tijekom tretmana se nanosi kiselina s kojom radimo znači peeling, ovisno o tome hoće li biti površinski ili srednje duboki, na koži koja ostaje nekoliko minuta i to prema procjeni liječnika. Dok radimo, dok je kiselina na koži, pacijent, to jest osobe osjećaju peckanje, pečenje, osjećaj nelagode koji nestane nakon neutralizacije kiseline. Koža je nakon peelinga crvena, te nakon nekoliko sati se normalizira. Nakon kemijskog peelinga, isto kako i nakon ostalih tretmana u estetskoj medicini, vrlo je važno izbjegavati, to jest ne izlagati se suncu ili koristiti kreme sa zaštitnim faktorom kako bismo izbjegli nastanak posljedica koje se potom jako teško tretiraju.